RSG Radio s ponosom predstavlja Sin, najmlađi radijski voditelj u Bosni i Hercegovini. Dobro jutro, Mire. Evo nas opet. Dobro jutro, sine, i hvala ti, sine, što si me zvao. Nema ni 20 dana koliko nismo pričali. Da, tako nešto. A bilo je provala, sjećaš li se? Ma sjećam malo. Taman pred Slovačku. Da, mislim, ova slovačka zemlja je bilo čudo. Mislim, kad smo ušli u stadion, mi smo sami iznenadili da su toliko došli sa naših krajeva i naši navijači, da je skoro pun naš stadion bio. Oho. I mislim da se može isto reći da zbog nje da smo možda i preokrenuli tu utakmicu. Ja sam mislio da će se srušiti stadion kad je Izet dao gol. Tad sam ja mislim. Mislim da je to bilo pravo ludlo na stadionu. Ma nema nigdje naših navijača. Sigurno. To nema i mislim bolje gdje god da igramo, pogotovo sad trenutno, mislim, gdje god da igramo uvijek se osjećamo kao kući, naš je narod svuda i za njih naravno isto igramo. Biće i u Litvani. Da, bit će to sigurno istorska utakmica naše reprezentacije, naše države. I mi to jednostavno nema druge nego da pobjedimo tu utakmicu, da osiguramo to svjetsko prvenstvo što naša država, što naš narod jednostavno očekiva. Samo pametno. Mi trebamo da budemo vrlo ozbiljni, mislim, ako to shvatimo kako treba, neće ne biti nikakvih problema i da ćemo to pobijediti i slaviti s našim narodom. Pa red bi bio. Ali mislim da je vrijeme došlo isto s naše strane da smo zasluženo odemo na jedno veliko takmičenje. Mislim, zaslužili ste. I mislim da momci imaju veliku želju da odemo prvo u Brazil i kasnije da odignemo kako treba tamo. Sretno večeras, Miraleme. Hvala. Vidiš da nije bilo teško. Sine, bilo mi je teže pričati s tobom nego igrati u takmicu. Najmlađi radijski voditelj u Bosni i Hercegovini. Samo na RSG Radiju. Sponzor HTRonet. Iskoristite pogodnosti i prenesite svoj broj u Eronet mrežu. Izaberite Super ili Super Family tarifu uz atraktivne mobitele i dobijte duplo više uključenih minuta za razgovore u idućih 6 mjeseci. Eronet, jer vrijedi. Muzika koju najviše volim.